Dakle, danas smo na mom predstavljanju, danas smo na predstavljanju moje knjige Tuširanje duše na jednom predivnom mjestu, Vision Landiju, od mog prijatelja Luke. Htjela sam da sve bude posebno zato što je ova knjiga za mene po mnogo čemu posebna. Pod naslov je zapravo memoarske dionice, što znači da sam pisala dijelove svoga života iz jedne perspektive potpuno druge, dakle na način na koji sam osjećala život dok sam bila pod svjetlima reflektora i dok je zapravo javnost vidjela nešto potpuno drugo. Što sam došla baš tada, a ne dan ranije ili sat kasnije? Je li sve uređeno puno prije? Tko je uredio, kako, kada, zašto uopće? Prije svega, dobro mi došli, dragi moji prijatelji. Ovo što sjedimo ovdje danas u prezentaciji ove knjige, nešto je što ni u snu svom najluđem nisam mogla sanjati. Dari, hoćemo se sad malo uzbiljiti. Dajte, Dari, idemo sad kod nekog od. Dajte, Dari. A niste još završili. A rekla da nijela samo 20 minuta sve ukupno, a ja, moja pitanja odošem. Dobro, pripremala sam se. Njega koji će ja kupiti. Ajde, dajte. Molim vas, da svi ovdje se potpišete, da Danijela ima za uspomenu na ovaj. Ali to je priča jednom vremenu i priča isto tako možda jedan omaž i nama takvim curama i takvom jednom svijetu koji je, ajmo reći, nesto. Znate li da grupa Magazin nije imala uopće probe, nego su probe bile na koncertu? Istina. Šercali su se. Danijela voli peglanje veša, dragi moji ljudi. Naravno. A njezin otac je doslovno jednom brata ispeglao na stolu za peglanje. Imao je otisak pegle 5 godina na prsima. Mama, je li istina? Ona jadna govori ovako, je, je. Osušio se. Danijela još uvijek zbraja na prste. Navijala za mene i onda kad su moji stadioni bili prazni. I onda kad sam gubila sve velike utakmice. I onda kad sam igrala samo malo utakmice.